zapravo radimo procjenu rizika za rutinske aktivnosti. Znači radimo procjenu rizika za nešto što se u pravilu radi na lokaciji poslodavca ili se radi na nekakvim lokacijama gdje se duži period poslovi obavljaju. Ono što međunarodne norme prepoznaju za upravljanje zaštitom na radu je osim procjene rizika za rutinske aktivnosti također i procjena rizika za nerutinske aktivnosti. Nerutinske aktivnosti bi bile upravo ova situacija kad privremeno radimo od kuće. U tom slučaju netko bi trebao na nekakvom obrascu, jednostavnom na jednom listu papira, napraviti kratku procjenu rizika, kakve opasnosti su prepoznate, kakvi rizici po tome postoje i kakve mjere zaštite se po tom pitanju provode. Dakle, tako je to riješeno negdje vani putem međunarodnih norma za upravljanje zaštitom na radu, zdravljem i sigurnošću na radu. Znači, za male rizike ne postoji obaveza izrade procjene rizika ako radite kod kuće. To je jasno definirano propisima. Znači, ako na radnom mjestu na kojem radite u firmi imate u procjeni rizika definirano da su vam mali rizici, da je mali rizik, onda procjenu rizika kod kuće ne morate raditi. Ali ako vam je definirano srednji ili visoki rizik, onda se mora napraviti procjena rizika i za rad kod kuće. Što se tiče same izmjene, odnosno revizije procjene, to samo da velim, s obzirom da su izmijenjene ove okolnosti, pretpostavljam da svi mi kad smo radili procjenu rizika ili zadnju ažuriranje nekakve procjene rizika, korone još nije bilo. Dakle, ovo je sad situacija gdje se pojavilo nešto novo i što bi svakako trebalo uvrstiti u procjenu rizika, pa bi svakako preporučio i smatram da se treba ažuriranje procjene rizika po tom pitanju napraviti, postojeće procjene rizika.